Dobrodošli u 76. emisiju Školska liga. Posjetili smo Polikliniku Ribnjak, specijaliziranu ustanovu za ortopediju i saznali koje su najčešće ozljede u nogometu, košarci i rukometu, kako se preveniraju i liječe. Gosti u našoj emisiji su stand-up komičari iz Studija smijeha. U Kozari Boku uspješno radi malo nogometni klub Kozakiv koji okuplja mlade u nekoliko selekcija, a seniori uspješno igraju u drugoj malo nogometnoj Hrvatskoj ligi. Bavljenje sportom ima mnogo prednosti za naše zdravlje, ali kod ljudi koji ne vježbaju pravilno ili se ne zagrijavaju, mogu se ozlijediti i napraviti više štete nego koristi. Pojam sportske ozljede u najširem smislu se odnosi na ozljede zadobivene tokom bavljenja sportom ili rekreativnim vježbanjem. Pojedine sportske ozljede nastaju kao posljedica nesreća, druge su rezultat nepravilnog vježbanja, neispravne opreme, nedostatka kondicije ili nedovoljnog zagrijavanja i istezanja. Najčešće su ozljede muskulatornog sustava koji uključuje mišiće, a zatim ozljede ligamenata, tetiva i kosti. Većina sportskih ozljeda može se spriječiti ako se pravovremeno reagira i preventivno djeluje prije ozljede. Posjetili smo Polikliniku Ribnjak, specijaliziranu ustanovu koja nudi preglede i dijagnosticiranje u vidu ultrazvučne obrade, operativne zahvate malih zglobova, šake, ramena, koljena i mišićnog i ligamentarnog sustava. To je prava adresa za pitanja koja smo postavili u vezi sportskih ozljeda, a specijalist ortopedije nam je nešto rekao o ozljedama u sportu, kako do njih dolazi i preventivno djelovanje i liječenje. Sportske ozljede su danas dio svakodnevice. Puno ljudi se bavi sportom kako rekreativnim, tako i profesionalnim i naravno posljedično tome svjedoci smo svakodnevnih ozljeda cijelog lokomotornog sustava. Dakle, ozljede kako na gornjim, tako i na donjim ekstremitetima, ovisno o vrsti sporta, o treningu, opterećenjima kosti, zglobova i mišića. Recite nam koje su najčešće ozljede u nogometu? Što se tiče nogometa, odnosno najrasprostranjenijeg, kažu, sporta današnjice, najčešće su svakako ozljede koljena i to ozljede mekih struktura koljena, a to su prednji križni ligament, meniskus, kolateralni ligamenti. Koliko je bitna prevencija pri izbjegavanju sportskih ozljeda? Prevencija je svakako vrlo bitan dio u cijeloj strategiji sportskoj, da tako kažem. Svodi se na to da je potrebno dobro se pripremiti za napore, dobro provoditi treninge, svakako prije sportskih takmičenja zagrijavanje, izuzetno je bitno zagrijavati sve skupine mišića ravnomjerno, a ne zanemariti određenu skupinu mišića i na taj način možemo dobrim dijelom spriječiti ozljeđivanje kasnije u toku takmičenja. Spomenuli ste prednje križne ligamente, kako da putem jačanja mišića ojačamo te i koji su to mišići koji drže prednje križne ligamente? Pa prvo da kažemo, prednji križni ligament koljena je glavni stabilizator koljena i njegova ozljeda nužno dovodi do posljedica za stabilnost koljena rekreativno, a da ne govorimo u profesionalnom vidu takmičenja. Osnovno što bi se trebalo poduzeti u prevenciji to je jačanje mišića prednje skupine natkoljenice, odnosno takozvanog četveroglavog mišića ili kvadricepsa, ali ne samo njega, već jačati i mišiće takozvane stražnje lože. To su dakle mišići koji djeluju suprotno, odnosno antagonistički mišićima sa prednje strane natkoljenice i na taj način možemo u kompletu učvrstiti pod navodnicima dakle koljeno i smanjiti pojavu ozljede prednjeg križnog ligamenta. Kad dođe do puknuća prednjih križnih ligamenata, kako osposobiti ponovo igrača da postiže vrhunske rezultate? Ozljeda prednjeg križnog ligamenta može biti djelomična ili potpuna, dakle nakon provedene dijagnostike pristupamo daljnjem liječenju. U određenom broju slučajeva dovoljna je kvalitetna, ali stvarno kvalitetna fizikalna terapija koja može osposobiti natjecatelja za daljnja takmičenja. Ukoliko se konzervativnim metodama ne može postići zadovoljavajući rezultat, onda moramo pristupiti operativnom liječenju, takozvana rekonstrukcija prednjeg križnog ligamenta.
Košarka. U košarci koje su najčešće ozljede? Najčešće ozljede u košarci su svakako distorzije gležnja, reklo bi se uganuća gležnja, odnosno kontuzije i natučenja, dakle gležnja, gdje vrlo često stradaju ligamentarne strukture. Kako preventivno ovdje možemo djelovati na ozljede? Slično kao i u drugim sportovima, također je potrebno dobro se zagrijati, modificirati tjelesnu aktivnost prije samog takmičenja. Kod gležnja nam dosta mogu koristiti i razne bandaže u vidu elastičnih zavoja, steznika i tako dalje, ali svakako i kvalitetna obuća, kvalitetne tenisice koje mogu pomoći u prevenciji ozljeda gležnja. Rukomet? Rukomet je specifičan sport, ne samo zbog, kažu, svoje grubosti, nego i zbog specifičnosti ozljeda. Najčešća ozljeda u rukometu je svakako ozljeda tetiva ramena, takozvana rotatorna manšeta, koja se inače sastoji od ta 4 mišića plus još određene strukture. S obzirom da je u rukometu ispucavanje lopte povezano, dakle, sa pojačanim trošenjem te tetive i pojačanim naporima te tetive, u rukometu najčešće dolazi do ozljeda takozvane tetive supraspinatusa, jedne tetive u ramenom zglobu koja podiže ruku. Koliko je prehrana povezana sa ozljedama kod sportaša? Prehrana je izuzetno bitna i u rekreativnom sportu, a pogotovo i u profesionalnom sportu. Balans je neobično važan, pravilan unos, dakle, osnovnih sastojaka, to su bjelančevine, ugljikohidrati i masti, je od ključnog značaja. Također je vitaminizacija, unošenje, dakle, vitamina i minerala. To se pogotovo odnosi za sportaše sa pojačanim naporima, ali također i za djecu, odnosno male sportaše, gdje taj unos je vrlo, vrlo bitan. Možete nam malo objasniti situaciju na svjetskom prvenstvu u nogometu gdje igrači u produžecima padaju i love i grčevi, da li je to nedostatak tjelesne spreme ili nešto drugo? Da, sad smo bili svjedoci u ovim produžecima na utakmicama svjetskog prvenstva, vrlo često ozljeda i hvatanja i grčeva, dakle mišića stražnje lože. Mišići su svakako pod pojačanim stresom, ne mislim da se toliko radi o slaboj fizičkoj spremi, svi ti igrači su vrlo, vrlo spremni, međutim mogućnosti mišića su jedno i na to se ne može samo tako uticati. Osnovni problem kod zamora mišića je taj što se stvara ta kiselina, dakle mliječna kiselina u mišićima i uzrokuje zamor, dakle, na molekularnoj razini, odnosno na razini stanica. I samim tim taj grč mišića je takav da jednostavno igrač mora stati i odmoriti i izmasirati, dakle, to područje, inače dolazi do težih ozljeda mišića. Spomenuli ste i obuću da je vrlo bitna za sportaše. Recite nam malo o obući i da li koristite uloške? Obuća je vrlo bitan dio sportskih takmičenja, specifična je naravno ovisno i o sportu i o opterećenjima koja se traže. Naravno da je bitno da su tenisice, odnosno sportska oprema, da li kopačke, ovisno o vrsti sporta, da prijanjaju uz stopalo, dakle da nisu prevelike, opet da nisu premale, ne uzrokuju, dakle, stezanje mekih struktura, stvaranje žuljeva i tako dalje. S obzirom da su stopala i gležnjevi pod najvećim opterećenjem, vrlo je bitno da tu korigiramo statiku sa ortopedskim ulošcima koji mogu biti uloženi u tenisice, ali i ne moraju biti za vrijeme samih takmičenja. S time se postiže dobar balans mišićno-ligamentarnog sustava, korigira se statika i poboljšavaju se, dakle, uvjeti opterećenja na svim zglobovima u tijelu. I vaša poruka mladim sportašima? Mladi sportaši moraju biti oprezni, u današnjem svijetu sve većih očekivanja i opterećenja. Potrebno je modificirati tjelesne aktivnosti u dogovoru sa trenerom, odnosno u dogovoru sa roditeljima koji moraju biti upućeni i pratiti mlade sportaše. Znači, određeni program vježbi mora biti prisutan, ne smije se ići preko granica ligamentarno-mišićnog aparata i potrebno je, dakle, doziranje, dobro zagrijavanje uz pravilnu prehranu, što može biti garancija dobrog rezultata. Gosti u našoj emisiji su stand-up komičari iz Studija smijeha. A što su nam pripremili, pogledajte u sljedećim minutama. Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u Studio 13 sportske televizije.
u našu emisiju Sportska znanost. Moji gosti danas su gospodin dr. Zvonko Žoga, neuropsihijatar i specijalist za devijantna ponašanja sportaša, dobar dan. Dobar dan. Te također dr. Domagoj Neodgoj, pročelnik instituta za čuđenje pročelnik odjela za čuđenje u Institutu za sportske ozljede u Zagrebu. Dobar dan i vama. Dobar. Danas ćemo se baviti sa dvije vrlo zanimljive teme. Prva od njih se referira na uvođenje sve češćih pravila u sportske igre. Jedno od njih je poznato u stručnim krugovima kao nisam ja, koji je upravo popraćeno gestom koju sam vam pokazao, pa da vidimo o čemu se radi u prilogu. Kao što smo mogli vidjeti, nisam ja je prilično česta pojava na sportskim terenima, pogotovo u nogometu, te možemo zamoliti za komentar doktora Žogu da nam malo prekomentira u vezi s ovim novim pravilom. To novo pravilo je prijedlog vrhovne nogometne organizacije FIFA. Budući da se dosta događalo na terenu da se događaju nekakve sudačke greške, kao što je bilo u mnogo slučajeva, nećemo sad spominjati konkretne slučajeve, znači da tu i malo nogometaši imaju nekakvu riječ u tome svemu, znači mi smo zaključili da jednostavno taj potez je jako dobar, jako nam legitimno zvuči i ako se to pokaže učinkovito u nogometu, što mi nemamo uopće sumnje da se ne bi moglo pokazati, da jednostavno to preselimo i na državni nivo, pa neka tu recimo se bi odlučio u nekakvim životnim situacijama kao što je utvrđivanje očinstva, nekakva saobraćajna nesreća, znači na licu mjesta da se odmah dokaže je li neko kriv ili nije. Vrlo zanimljivo. Dobro, evo, temeljem toga naša ekipa je pokušala snimiti takve i slične situacije u nekim, kao što je rekao dr. Žoga, događajima i van terena, pa pogledajmo. Je li tužiteljstvo završilo sa iznošenjem svojih dokaza protiv optuženog? Završilo smo. Optuženi, osjećate li se krivim? Po kaznenom zakonu nisam ja, oslobađate se optužbe, a tužiteljstvo preporučam drugi put da se bolje pripremi. Hvala vam lijepa gospodine Žoga na ovom prilogu, a sada prelazimo na nešto što mnogi nazivaju pravom revolucijom u liječenju, nešto što bi moglo uzdrmati iz temelja medicinsku znanost i promijeniti način rada liječnika kao i vjerskih iscijelitelja. Pa pogledajmo o čemu se radi. I trčanje, no. Evo, kao što ste mogli vidjeti, tu se radi zbilja o nečemu što svi vrlo dobro poznajemo, pa evo zamolio bi doktora Neodgoja da malo nam kaže o čemu se tu radi. Dobro, kao što smo vidjeli u prilogu, dolazi do određenih vrsta ozljeda koje su često teške ozljede i do neobjašnjivih ozdravljenja nakon prelaska outlinije. Stoga smo izučavanjem uzorka trave i vapna kojim se označava outlinija došli do nekih spoznaja da je zapravo riječ o vrlo ljekovitim svojstvima i počeli smo to primjenjivati i u nekim životnim situacijama i na druge pacijente van nogometnih. Da, to je uistinu vrlo zanimljivo. Evo, naša ekipa je čak snimila par priloga o tome, o nekim čak do sada
neizlječivim bolestima za koje se smatralo, uistinu se radi o nečemu revolucionarnom, pa pogledaj. Poštovani gledatelji, to je bilo sve za danas. Hvala mojim gostima, dr. Žoga i dr. Neodgoj. Nadamo se da se gledamo uskoro u sljedećoj emisiji. Hvala vam što ste bili s nama. Lijep pozdrav. U Kozari Boku uspješno radi malonogometni klub Kozakiv. Klub se natječe u drugoj Hrvatskoj malonogometnoj ligi u futsalu, a osim seniorske momčadi u klubu radi još kadetska i juniorska selekcija. Klub koristi dvoranu i vanjsko igralište osnovne škole dr. Vinka Žganca. Osnovne elemente nogometa djecu uče licencirani i školovani treneri koji uz to što su educirani treneri posjeduju i igračko iskustvo jer su i sami igrači prve momčadi kluba. Jedan dan smo proveli s igračima i trenerima ovog kluba i uvjerili se u njihov kvalitetan rad i trud, a sve smo snimili našim kamerama. Pa klub postoji od 2000. godine, s time što je početkom ove godine klub promijenio naziv i sjedište kluba, tako da je sad novi naziv malonogometni klub Kozakiv Zagreb sa sjedištem u Kozari Boku na Zagrebačkoj Peščenici. Klub igra drugu Hrvatsku malonogometnu ligu u futsalu, gdje se takmiči sa 3 kategorije igrača, znači kadeti, juniori i seniori. Još igramo po nekim ligama, turnirima i tako da dečki hodaju po nogometu. Posloženi ste po selekcijama, znači od škole nogometa preko mlađih kadeta juniora do seniora. Tako je, gledajte, mi smo unazad 2 mjeseca u osnovnoj školi dr. Vinka Žganca u Kozari Boku počeli sa školom malog nogometa, gdje smo uključili djecu od najmlađih zapravo, gdje nam dođu i imamo 2 djece mlade iz vrtića od 4,5 godine i Kikiće do 9,5 godina. Druga grupa su mlađi kadeti gdje su 6., 7., 8. razredi. Jedni i drugi su u treningu nekakvih mjesec i pol dana. Mali Kikići su odigrali čak i 2 utakmice u to vrijeme dok treniraju. Znači, odigrali su jednu na mini nogometnom prvenstvu grada Zagreba protiv Olimpije iz Ljubljane i odigrali su jednu prošlu nedjelju protiv malonogometnog kluba Nemo. Mlađi kadeti su odigrali jednu školsku ligu za osnovnu školu na području, za škole sa područja općine Peščenica, koja je igrana u Ivanić-gradskoj osnovnoj školi Fran Krsto Frankopan, gdje su osvojili prvo mjesto za našu školu. Za tako veliki program je potreban i stručni kadar. Kako stojite s tim? Odlično.
Kod nas su treneri sa Kineziološkog fakulteta, trojica je Sportski centar Peščenica je pun, termina nema, moramo se voziti do Sutinskih Vrela i odrađivati tamo treninge i domaće utakmice za sada. Seniorska momčad postiže zapažene rezultate. Naša seniorska ekipa se takmičila na Hrvatskom mini nogometnom prvenstvu i gdje smo osvojili kup grada Zagreba na Rudešu. I sredinom 6. mjeseca, 14. 15. 6. je u hotelu Sport u Ivanić-gradu završnica, znači za kup Hrvatske. Svi oni koji žele se uključiti u vašu školu nogometa ili u vaš klub, gdje se mogu javiti? Svi koji se žele uključiti od najmlađih, znači vrtićanaca, osnovne škole, kadeta, juniora, senijera mogu se javiti direktno na moj broj mobitela 099 240 5102 i popunjavat ćemo sve 3 grupe igrača. Najmlađa selekcija kluba su Kikići, a njihov trener nam je nešto rekao o ovoj selekciji. Kao što možete vidjeti iz priloženog, imamo oko nas Kikiće malnogometnog kluba. S njima u odnosu na njihovu dob radimo jednu univerzalnu sportsku školu s naglaskom na osnove futsala. Možete vidjeti da dečki rade niski skip, rade zaobilaženje čunjeva, promjena smjera i ritma kretanja. Na kraju imamo jednu strunjaču i vidite, dečki su jako veseli. Na kraju imamo jednu strunjaču gdje radimo elemente iz gimnastike, kotrljanja i na kraju udarci po golu. Trudimo se s njima odraditi cijeli, ovo je jedan samo poligon koje radimo na treninzima, inače imamo raznovrsnih treninga i s njima nam je cilj, s obzirom da imamo djecu od 4,5 godine do 9,5 godina, cilj nam je s njima razvijati sve motoričke sposobnosti koje se i razvijaju u njihovoj dobi, tako razvijamo agilnost. Gurnemo u sport i kroz ovu nogometnu školu mi to pokušamo raditi. Kao što možete vidjeti, djeca su jako zadovoljna i sretna i dolaze svaki put veselo na trening. Nakon treninga pitaju kad ćemo imati ponovo. Tako da, evo, ovom prilikom vas pozivam da se javite u našu futsal školu i da upišete svoje klince kod nas, jer će uz profesionalne trenere imati vrhunsku zabavu, a i u ovom dobu Facebooka i ostalih društvenih mreža maknit će se od kompjutera i odrasti u jednu zdravu i veselu djecu. Prije nekoliko mjeseci osnovana je selekcija mlađih kadeta malonogometnog kluba Kozakiv. Svakim danom ova selekcija je sve brojnija jer su roditelji i djeca prepoznali kvalitetan rad u klubu.
U selekciji je posebna pozornost usmjerena na učenju osnovnih elemenata nogometne igre, a uz to selekcija je prisutna i na nekim turnirima na kojim su osvajali prva mjesta. Sa kadetskom selekcijom nas je upoznao trener Krešimir. Trener sam mlađih kadeta. Mijenja nam se broj, već konstantno nam se priključuju iznova nova djeca dolaze. Ima nas otprilike negdje sad trenutno 16. Radimo već negdje otprilike 2 mjeseca, ali sa baš potpuno momčadi radimo jedno kraći period koja se ustabila tih nekih 14, 15, 16 brojeva, negdje otprilike oko mjesec dana. Već smo, evo reći, moram se pohvaliti da smo bili na jednom školskom natjecanju gdje smo osvojili prvo mjesto. Bilo je 10 klinaca. Tu sad na treningu nismo u punom broju. Cilj nam je sa kadetima koji su već malo stariji za razliku od mlađih uzrasta koji su bili u dvorani, već radimo tehniku ne samo velikog nogometa nego i futsala gdje ih učimo po pravim krećama, pravim dodavanjima, otvaranju, znači potpuno igri. Oni već mogu shvatiti sve te stvari, tako da cilj nam je zapravo kroz, oni su već još mlađi kadeti, te kroz par godina da ih priključimo našoj seniorskoj momčadi, kako zapravo znači ne bi morali uzimati igrače neke sa strane, nego iz svog pomlatka stvoriti jednu respektabilnu momčad s kojom ćemo pokušati napasti prvu ligu. Malo prije smo gledali mlađu selekciju koja radi po programu univerzalne škole, a sada ovo što gledamo ovdje na treningu dosta se radi na individualnoj tehnici. Da, pokušavamo znači tehnički podići igrače jer problem je zapravo općenito malog nogometa, što većina igrača u ovoj dobnim kategorijama dolazi iz velikog nogometa koji je potpuno različit sport, znači svijet za sebe i moramo promijeniti način razmišljanja, način primanja lopte, način dodavanja, način kretnji, iako je sigurno nama usluga za svako dijete koje je prošlo školu velikog nogometa, no kažem, potpuno različit sport i cilj nam je privuknuti ih na futsal, na kretnje futsala i da budu što bolji igrači u budućnosti. Kakvi su daljnji planovi, da li imate za ljetne praznike možda nekakve akcije, nekakva događanja? Za ljetne praznike još sad ne, jer većina djece će biti na ljetnim odmorima, ali već početkom 9. mjeseca, krajem 8. ćemo nastaviti sa treninzima, pokušati još proširiti školu nogometa na okolne škole. Sad smo tu, nažalost, ograničeni samo na tu školu Kozari Boku, tako da pokušat ćemo raširiti i, kažem, za glavni cilj koji smo stvarali u dogovoru s predsjednikom je bilo da kroz par godina znači, stvorimo za seniore igrače koji će izaći iz našeg pomlatka. Došli smo do kraja 76. emisije Školska liga. Gledajte nas i idući tjedan kad vam donosimo nove, zanimljive teme. Do tada pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.